Što se tiče same obnove na Banju, ja sam tada to već rekao u petak i oporba je bila spremna da drži korak, da se glasaju sve točke koje su bile na planu glasanja, ali da se stavi na kraj tog plana glasanja točka oko zakona o HGK, a tada je HDZ mogao srušiti kvorum, ako nisu htjeli da do tada do glasanja dođe. Međutim, to se nije dogodilo, jer je onda vladajuća većina insistirala da se odmah utvrdi kvorum i da, ukoliko ga nema, da se prekine glasanje. Tako da do toga nije trebalo doći. Mi smo spremni, rekli smo i u petak, možemo odmah doći na glasanje, možemo danas, možemo sutra. Za sada izgleda da će to glasanje biti u četvrtak. Nije trebalo do toga doći, a došlo je zato što je vladajuća većina htjela pokazati mišiće, da oni mogu u nedogled, mislim, citiram predsjednika Sabora koji je rekao, mi smo vladajuća većina i mi možemo što hoćemo. Kad ćete vi biti većina, onda ćete vi moći što hoćete. To nije po meni demokracija. Ja moram priznati da me začuđuju ovakve izjave, budući da, koje daje, budući da ne vidim da je u pravom smislu te riječi i počela obnova što se tiče fonda na čijem je on čelu, a kamoli da je završio. Tako da ne vidim da je započeo u pravom smislu te riječi, a kamoli završio do kraja da bi se kandidirao za gradonačelnika, ali očito u HDZ-u imaju neki plan da će nekoliko mjeseci. Ideja da se naši sugrađani smjeste u privremene domove sada u Svetoj Klari, gdje znamo da je bila neka druga namjena za neko drugo naselje, je da kako da bi ideja bila dobra, ali znamo, čuli smo i same također gradske uprave, da sigurno ti stanovi koji bi bili dati na privremeno korištenje neće biti useljivi još godinu i pol. To me ne znamo što to znači 40 zgrada, pretpostavljam se 100 stanova, kakvi stanovi, postoji neki objekt devetorokatnice koja bi isto trebala biti u toj namjeni. Dakle, ne možete doći sa prijedlogom na skupštinu, a da ne znamo točno o čemu se radi, da kako znamo da tko bi to trebao graditi, ne znamo zašto je to na tome mjestu, a ne možda dodatne neke zgrade u Jelkovcu, ili možda graditi odmah ljudima i zamjenske stanove. Imamo situaciju u Donjoj Dubravi, u mjesnom odboru 30. svibnja 1990. gdje jedina zelena površina odboru koji broji preko 7000 stanovnika i jedino sportsko igralište se su pronašli zapravo na česticama koje su privatno vlasništvo. Inicijativa građana je još skoro preko godinu dana pokrenula proces, žale se kako da očuvaju svoju mjesnu zajednicu, jedini javni prostor u tom području Donje Dubrave. Međutim, do sada i isto to pitanje sam zapravo problematizirao jednom prilikom na aktualnom satu gradonačelnika, jer nismo dobili nikakav dovoljavajući odgovor u smislu da se tu nešto stvarno poduzima. Ono što znamo je da je 2017. to zemljište je zbog nacionalizacije vraćeno određenim vlasnicima i da je grad Zagreb iz nekog nekog razloga nije proveo proces da otkupi te čestice, dok je uspio kupiti samo česticu na kojoj se nalazi zgrada samog mjesnog odbora.